još ima dok su ovi svjetlosni efekti. Poštovani gosti Međunarodnog festivala tolerancije, dobro vam večer. Hvala festivalu što već 13. godinu govori o temama koje su teme i naše prošlosti i naše sadašnjosti. Današnji datum crnim slovima je upisan u hrvatsku povijest. Na današnji datum u ovako malom broju okupili smo se u Kinoteci da pogledamo ovaj film koji je, ja moram reći, kod mene osobno još jednom probudio onaj PTSP koji ja imam zbog mog posla, zbog toga što je jedan od mojih prvih novinarskih zadataka kao mladih novinara bila cijela priča sa genocidom u Ruandi. Također sam 27 godina, prvi put sam ušla u Haški sud na suđenje Slobodanu Miloševiću. Žrtve, sudovi, ratovi, ubojice, zločinci, fašizam negdašnji i fašizam sadašnji, pitanje krize međunarodnog poretka, pa s time međunarodnog prava je nešto o čemu ćemo razgovarati sam zaista iznimnim panelom. Ja tu kao moderatorica imam ovu žensku kvotu. Hvala vam puno za vaše vrijeme i evo ja stvarno moram reći da mi je užasno, užasno žao što ova dvorana danas nije prepuna do zadnjeg mjesta, jer mislim da je pitanje pijeteta prema svima onima o kojima je u svom životu govorio, za koje se borio Benvenac, za koje se borimo svi mi danas, a to su prvenstveno žrtve, to zaslužio. S nama je profesor Ivo Josipović, bivši predsjednik Republike Hrvatske i stručnjak za međunarodno kazneno pravo, dobro dan i dobrodošli, dobro večer. S nama je gospodin Čedo Prodanović, čovjek iz prakse, čovjek iz sudnice, naš poznati odvjetnik, hvala puno što ste ovdje. I s nama su dva profesora, dakle to su Goran Kutinec i Tvrtka Kovrna, dvojica povjesničara. Prvo da pitam predsjednika Josipovića, vi znate neke od ovih ljudi u filmu, da se osvrnemo na suđenje zlu, možda da podijelite s publikom. Rade mikrofon, ne morate ih dobro. Dakle, iz ovog filma sam prepoznao tri osobe koje sam imao čast. Prije svega sam Perica, njega sam dva puta vidio i kratko s njim razgovarao. Jedan put u New Yorku na pretkomu, kako se zove, koja je jedan tijelo koje je pripremalo Stalin Međunarodni kazneni sud. Drugi put u Rimu, gdje sam bio sudionik konferencije koja je osnivala Stalin Međunarodni kazneni sud 1998. godine kao stručnjak iz Republike Hrvatske. Sreo sam dva ili tri puta gospodina Dikera, koji bi najbolje mogao označiti kao aktivistu za ljudska prava, jer sam i sam bio aktivističke scene u to vrijeme u Hrvatskom pravnom centru prije svega, ali druge organizacije i sreo sam ambasadora Šafera nekoliko puta isto na tim pretkomima kojih je bilo šest koji su se održavali u New Yorku. Sam film je zaista ostavio dubok dojam i to je zaista najvažnije jer šalje vrlo jasnu poruku, ali otvara pitanja na koja mi i dan danas nismo odgovorili. Ima bilo je tu možda nekih malo pravih netočnosti koje su se potrale, ali to zaista nije bitno u kontekstu cijelog ovoga. Nakon svega, naravno svaki put repetiranog osjećaja žaljenja i osjećanja sa žrtvama, uvijek se pitamo je li čovječanstvo otišlo dalje, je li bolje, je li drukčije. I vidjeli smo da se zapravo evo i do dana današnjeg i mi smo svjedočili ovdje zločinu, u susjedstvu je bio genocid, ovdje je bilo more ratnih zločina, ali meni su ključna pitanja principijelne naravi. Prvo važno pitanje je, naravno, da li vlasti, čovječanstvo, države uopće imaju pravo na korištenje sile rata i zločina radi ostvarenja nekakvih svojih interesa. Ima puno, i sam sam sudionik nekih međunarodnih gremija koji to pravo negiraju i smatraju da niko nema pravo da početi rat i služiti se ubijanjem ljudi. Ali kad se već to tako događa, kad već postoji međunarodno pravo, drugi ključan
pitanje za mene, da li imamo iste kriterije za svaki zločin. Mi smo, to govorim zapravo, ja mislim, iskustvo Drugog svjetskog rata, sudilo se za strašne zločine nacizma, i događaja gdje bi se mogli zapitati da li su možda i pobjednici učinili nešto što nije trebalo, prije svega mislim na bacanje atomske bombe na Hirošimu. Mi smo ovdje svjedočili o tome kako javnosti u svim državama na području bivše Jugoslavije koje su bile uvučene u rat, prepoznaju samo one tuđe zločine, a nipako vlasnike, barem većinski tako stanovište. Zločinci su uvijek drugi, a mi smo uvijek pravednici koji se borimo za slobodu, demokraciju itd. Pa je tako i na međunarodnoj sceni da, evo, govorimo o Andermanu najvećih sila, one se bore za demokraciju, za izvoz demokracije, za ljudska prava, posljednici su zapravo često zločini. Ja sam uvijek volio reći da će pravi stalni međunarodni sud postojati onog trenutka kad prvi Amerikanac, Rus, Kinez, Britanac bude okruženi pred tim sudom. Nažalost, taj sud je ovog trenutka samo sud za Afriku. Ako tako mogu reći, da tamo su više manje okruženi predstavljeni samo ljudi raznih afričkih režima, ali recimo Guantanamo, za Guantanamo koji je primjer zločina, to bih rekao klasičan primjer zločina, gdje je čak izmišljena doktrina da se ti zarobljenici ne tretiraju ni kao kriminalci, a ni kao ratni zločinci, dakle izmišljena je jedna doktrina outlaw kategorije ljudi koji dakle, tamo bili zatočeni bez nikakvih prava, podrobnih struktura. Imao sam čast i zadovoljstvo biti u Rimu. Bio sam među onima koji su slijedom okolnosti bili na svim pripremama, bili su na glasanju i moram reći da smo svi, to je jedna posebna bila atmosfera, vjerojatno nemamo dovoljno vremena da sve to ispričati, ali vam mogu posvjedočiti s koliko nade je taj skup, istina uz otpor prije svega Sjedinjenih Država koje su slale delegacije i radile pritisak na zemlje da ne glasaju za status stalnog suda. S koliko su entuzijazma ti ljudi i delegati koji su bili tamo i galerija koja je bila krcata prije svega mladih ljudi i koliko su s kojim su oduševljenjem dočekali izglasavanje statuta. Meni je drago da je Hrvatska jedna od zemalja koje su među prvima mogu reći ratificirale i potpisali smo tada kao država i ratificirali relativno brzo taj statut. Međutim, kažem, nasuprot onoga atmosfere koja je bila tamo, u stvarnosti se nije dogodilo, barem ne još ono što smo svi priželjkivali da se dogodilo. Pitanje za gospodina Prodanovića. I impresija o filmu, vidjeli smo zaista jednu povijesnu biografiju i važnost onoga što je gospodin Ferenc radio cijelog svog života. Je li moguće suđenje zlu? Suđenje zlu je moguće, samo je pitanje efekta. A dozvolite mi dvije rečenice prije toga. Ja sam isto za Ivom bio i u New Yorku i u Rimu. I treba reći jednu stvar koju mi da ovako govorim. Lobiranje kod nas je lobiranje je kod nas relativno jedan apstraktan pojam. Tamo sam vidio kako ljudi iz nevladinih organizacija, posebno Human Rights Watcha, u drugu 24 sata preokrenu ljude. Oni su ih sačekivali, vodili, držali za ruke. Trebalo je skupiti 60 potpisa. Izbiljali presudnu ulogu su po meni, ljudi dolaze sa formiranim stavovima. Dakle, trebalo je slomiti nekoliko delegacija da bi se dobio taj plan. I to su napravili zbilja, pogotovo ove ključne organizacije iz Amerike. Ali evo, na kraju nisu ratificirali ovaj, tako da je efekt. A što se tiče zločina, pa naravno da se zločin sudi i naravno da nekada i završi sa nekom pravdom. Ali pitanje je nekog generalnog efekta i cikličkih ponavljanja. Dakle, ta neka preventivni karakter tih suđenja je vrlo upitan. Mi smo već više puta mislili da se nešto neće ponoviti. Ovdje me asocira, malo lijepo sam odlutao, ali zgodno je za reći. Vidjeli smo kako su Nijemci gledali na suđenje u Nijemberku.
Vi ste mene zvali zbog toga što sam zastupao oštećenu u predmetu Šakić. To smo isto gledali 99. godine u Zagrebu. Nama su se u sudnici ljudi u crnim košuljama dizali i pozdravljali Šakića u sred suda. Napadali su Pusića, pokojnog profesora Primorca, dakle, to je bilo u Zagrebu, u centru grada. Bila je došla Kristijan Amanpour i ona je mene pitala, pa dobro, je to moguće u ovoj zemlji? Čujte, moguće, ovdje neće nikad više se desiti. Jel? E sad ovo što je Ivo rekao, odnos prema našim i tuđim zločinima, ja naravno da nije isti, kriteriji nisu isti. Ali da ne odlutam previše, možete mi pitati ako imate nešto u ovom sad setu. Jel? Ako govorimo o fašizmu našeg svakdašnje, iz nekakvog ovog historijskog pogleda koji pratimo u stvari preko lika i djela gospodina Ferenca, možda da prebacimo sad na povjesničare, ali slobodno se vi intervenirajte kako god kome bude odgovaralo. Kakav je to fašizam naš svakdašnji koji je, po čemu je isti ili različit od onog fašizma, ako imamo nešto što se zove instrumentom ipak međunarodnog kaznenog prava na ovaj način? Mislim baš siguran da je to dovoljno predsjedno pitanje. Mislim, oni tada govorili nego nisu sudili fašizmu. Nisu sudili ideologiji, doktrini, praksi, jesu. Ali praktički sve ono za što su sudili je bilo ilegalno po kaznenim propisima i u Njemačkoj. Znači, živovi koji su ubijeni, Romi, sovjetski ratni zarobljenici, svi ostali, jednako tako kao u Njemačkoj i u NDH, žrtve ustaškog režima, oni nisu bili ubijani na temelju zakona. Nije postojao zakon koji to dopušta. Tako da mislim da možda samo pitanje nije ispravno. Protiv takve doktrine kao što je fašizam se ipak treba prije svega boriti na ideološkoj razini. Na sudu se može suprotstaviti samo određenoj praksi, ali treba reći da posao nije bio gotov tako nevjerojatno. Znači, ni nakon tog prvog velikog suđenja nacističkim vojvodama, ni nakon ovih 12 suđenja, niti nakon onih pojedinačnih suđenja koja su još nekoliko godina vođena primjerice u Dachau, u Bergen-Belsenu, ovim nižim počiniteljima. U samoj Njemačkoj, kroz 50. je prilično jako bilo odbijanje prihvaćanja odgovornosti ono što se govorilo, čak je Adenauer govorio o svijetu 50. da treba prestati njuškati oko nacizma, da će to odvesti u dvije strane. A ono što je stvarno promijenilo stanje Njemačkoj, što je doista nekakvu katarzu počelo donositi, je bilo sljedeće suđenje u Ulmu 1958. Također za jednu grupu policajaca koji su iz grada Tilsita, to je danas Sovjetsk, oblasti Kaliningrada, znači istočno Pruska koja je danas Rusija, i oni su na početku tog rata protiv Sovjetskog saveza krenuli opet po naređenju s više instanci i na lokalnoj razini činili isto ovo što su ovi pripadnici tih većih poznatih nacista grupa radili dublje u terenu, dublje u sovjetskom prostoru. I tek je tada, kad se sudilo, znači ne pod nekim vanjskim pritiskom, nego kad je zapravo njemačko pravosuđe doista počelo raditi svoj posao, tada su se ošinjala vrata i otvorio prostor za rješavanje tih problema i to je rezultiralo čitavim nizom procesa 60. u Frankfurtu, u Minhenu, u raznim drugim gradovima, gdje su počeli sami Njemci u zapadnoj Njemačkoj suditi takvim zločinima, a osim toga ključno je bilo i to što je sam Adenauer promijenio mišljenje, on je krajem 50. utjecao na to da se osnuje posebno tužiteljstvo koje je bilo smješteno u Ludwigsburgu, da još uvijek je smješteno u Ludwigsburgu kod Stuttgarta i koje je imalo zadatak kao Ferenc prije njih tražiti dokaze, tražiti krivce, između ostaloga onda i pripremati suđenje. Oni su i dan danas aktivni, i dan danas imaju još uvijek aktivne slučaje, recimo Franz Abromek koji je bio izaslanik Gestapa i SS-a za Zagreb, koji je organizirao deportacije hrvatskih židova u nacističke logore 42. i 43. on nikad nije uhvaćen. Vjerojatno je emigrirao u Egipat, međutim njegov fajl je još uvijek otvoren. Znači ne možete ga, možete dobiti ako ste dobri s arhivistima onako krajičkom oka uvid u to, ali ne smijete koristiti u zdravstvenom radu jer se zapravo još uvijek voli kao aktiv. Znači još uvijek postoji, iako vrlo malo, to nikako
da će on nekad biti priveden tamo. To mislim da je ključno, znači da nije se stalo na jednom suđenju ili na nekoliko suđenja, nego je išlo sustavno, a to naravno nije to moguće bez političke volje, pogotovo za to. Mislim da su mnogim stvarima svi, ali evo kad su svi već rekli da nekoga poznaju iz filmu, ja sam razgovarao sa Wesley Clarkom. Bio sam tad na studiju. Ja sam bio pitan prije puno godina, što sam bio docent tada, da vještačem u jednom takvom slučaju, Ashneru, koji je umro u 98. godini u Klagenfurtu, nakon što je Hrvatski sud podigao postupak, ali je on uspio otići iz zemlje, bio u Klagenfurtu, intervjuiran, bio za Hrvatsku televiziju, ljudi još i dalje rade svako večer i tako dalje, zbog toga što je bio na nogometnoj utakmici. Ja sam njemu jednu članku napisao da je to sjajan slučaj, imamo i nogomet, i Hrvatsku televiziju, i ustaše, i sve se uklapa, i to je bilo prije 10 godina, a mogla biti 2019. i mogla biti prije toga. On je živio 15 godina bez prvog Hrvatske, poslao je stranku svoju, a onda ga nije otkrila niti profesionalna historiografija, niti vlasti, nego jedan amater koji je istraživao, pa je javio to Zurofu. On je Zurof nazvao jednog novinara drugog, koji je provjerio i dobio zapravo odgovor da je taj čovjek taj i da zašto sada kopate po tim stvarima prošle puno godine. Ja sam se, pošto sam imao taj materijal iz arhiva i tako dalje, gledao malo u to, tu imate neke, vjerojatno u publici će biti ljudi kojima će nešto značiti, mlađima ne, studentima mojima Branko Horvat ne znači ništa, ali mnogima ovdje će značiti. Njegov otac koji je bio liječnik tamo, koji doduše nije ubijen, ali je bio na različite načine učen. Ubijen je otac pak od Lea Gerškovića koji je osnovao Fakultet političkih znanosti koji su možda neki završili, koji je bio isto tako Židov iz toga područja, što je sve na neki način povezano sa Ashnerom. To se nije dogodilo ništa zapravo. Niti mislim da ima posebne katarze, niti u toj lokalnoj sredini, niti u nekoj drugoj sredini. Jedino je pitanje da li smo mi danas u stanju, da li bismo mi danas bili u stanju napraviti suđenje kako je bilo za Šakića prije 20 godina, pa makar i sa onima koji će pozdravljati u sudnici sa uzdignutim rukama. Danas su hodali takvi u Splitu, u sred bijeloga dana, spomenikom kojim su izgradile vlasti. Dakle, jesmo li se mi kao društvo pomaknuli od onoga gdje smo bili tada, u postratno vrijeme. I to je ono što se čini meni da može biti opasno ili loše. E sad, zašto se to događa stalno iznova? Zašto? Ja sam danas imao predavanje ujutro u 8, koje je bilo cijelo posvećeno Ruandi, kad si već spomenula, jer je 6. travnja počeo genocid u Ruandi. Ono što je zgodno sa tim meni je zbog toga što naravno nitko od studenata i mnogih ljudi inače ne zna što su Tutsi, tko su Hutu i koja je razlika i zašto se to dogodilo, veli, pa svi su govorili tada francuski i slično i bili su iste vjere i bla bla. Kako smo mi bili osjetljivi kad su ovdje bile nejasne razlike i slično. Sve je postalo nekako, sve može proći, sve se može lako objasniti i sve se može ponoviti. Da najgore stvari se mogu ponoviti opet i opet. Pa ne znam što bih rekao, možda je stvarno eto, bolje upozoravati pa da možete možda neke navesti da ne budu potpuno indiferentni. Ali ja sam ja baš tu optimist da smo se mi jako promijenili, da se to ne bi moglo ponoviti opet, pa nisam. Ako imam, najmanje imam vjere u sudove. Hoćete odgovoriti na ovo nepovjerenje? Dobro, mislim da je danas malo ko u Hrvatskoj može reći da ima baš pretjerano povjerenje u funkcioniranje pravne države. Ali dodala bih vam još pitanje na ovako. Živimo danas ponovno u doba kada se govori da je globalni poredak u krizi, međunarodne institucije u krizi.
imam sve aktere nabrojane u kontekstu tom i u ovom filmu, može li se i taj međunarodni pravni poredak početi još jednom osporavati možda na neke druge načine? Apsolutno, ima sjajan rad u Bertajeka koji govori o fašizmu koji se uvijek nanovo javlja. I kad pročitate taj tekst, onda prepoznajete sasvim jasno elemente ponavljanja. I zato danas mnogi, pa i u politici, ja sam jedan od njih, koji govore da imamo puno sličnosti sa 30-ima danas. Jako puno sličnosti, a malo bliže usporedbe kad radimo, javljaju se i elementi 90-ih. Posebno, možda ne toliko u trenutku Hrvatskoj, ali u nekim drugim zemljama, sasvim sigurno. I moram reći da sam zabrinut za budućnost regije, prije svega, jer upravo ta povijest pokazuje da su se, ali zaista uvijek, iznova ponavljali zločini. I uvijek su ti zločini bili pravdani nacijom, vjerom, politikom, ovim, onim, i svaki put, zanimljivo, zločin imao podršku. Sjetimo se, evo, videli smo koliko je jedan zaista civiliziran narod, Njemci, perjanica evropske kulture, filozofije, umjetnosti, bio podložen zapravo nacizmu i koliko je bio spreman podržati najstrašniji mogući zločin. I kad pogledamo malo situaciju u svim povijesnim etapama i svim društvima u kojima su se događali ovakvi zločini, uvijek vidimo, ali zaista uvijek, da je postojala snažna intelektualna pozadina i podrška. Na kraju, zapravo, da, zločine su radili često neobrazovani ljudi, ljudi koji su gurnuti u bitke, i oni imaju svoju krivnju, ali, s druge strane, naravno da je ideologiju stvarao intelektualni sloj u društvu. To je zapravo nešto što posebno zabrinjava i što vrlo lako možemo prepoznati u svim ratnim povijestima. Ferenc kaže kad je slagao tu stvari listu u Mindset Grupe da je gleda obrazovan. Spomenuli ste ovaj moment sa suđenja, dakle ta slika prvo do dolaska do Šakića, one snimke otvaranja onih vrata, dakle do samog suđenja. Šta je vama ostalo tu, onako, kao čovjeku koji je zastupao žrtve, najvažnije u stvari iz te cijele priče? Jedna slobodna rečenica prije. Ja sam sudjelovao u dva najveća procesa ovdje, u Artukoviću kao tužitelj i u Šakiću kao zastupnik oštećenih. Prvi postupak je bio bitno bolje pripremljen i bitno ozbiljnijem pristupu do tužiteljstva. Ovdje je tužiteljstvo to radilo jer je to moralo odraditi. Dobili smo izlučenog Šakića da ga uopće nismo očekivali. Bilo je ograničenje aktom o izučenju, pa se onda i kvalifikacija morala prilagoditi, a ja sam stjecajem okolnosti postao zastupnik oštećenog. Mene je angažirao brat pokojnog tog gospodina Boškovića, koji bi Šakić osobno lišio života u Jasenovcu. Osnovni osjećaj mučnine, kao i ovo kad gledate ovaj film i kao što gledate na televiziji prizore koji su grozni, jel? Jedan ovaj osobni još stav je bio taj da sam se osjećao vrlo, vrlo jadno. Ja sam zastupao oštećene, meni nisu dali uvid u spis. Kad sam inzistirao da vidim spis, onda su mi rekli da ga moram prepisivati. Mislim, stranica, ja sam uporno dolazio svaki dan u sud i prepisivao spis. Jedan sudac nije vidio, pa rekao da je dosta s tim cirkusom. Dakle, to je bilo, neću reći fingirano. Sud je bio odličan, odmah da kažem, ali tužiteljstvo je to radilo vrlo područno. Dakle, jedan osjećaj, kad se tog suđenja sjetim, samo se sjetim nelagodno. Epilog je bio, znao se unaprijed kakav će biti, to se moralo odraditi kraj 90-ih, ali nije rađeno iz uvjerenja. Barem, odnosno, neću pretjeravati. Radilo se kalkulacijski, da se održi neki distanca. Sjećate se da je u to vrijeme na nogometnom stadionu glavna parola bila Dinko Šakić.
S tim da ne bi neko krivo shvatio, ja uopće ne želim sad reći da je to ustažirano, ustašizirano društvo bilo, ali da se nije reagiralo na adekvatan način, to je sigurno. Spominjali ste ovo ustašizirano društvo, javna manifestacija svega toga što ima veze sa takvom vrstom zločina iz povijesti, možemo prebaciti isto i na profesora Lopticu, koliko to problema u sadašnjosti i budućnosti stvara i stvara čak vi nemate neke jasnu vrijednosnu osnovu društva, pričamo danas o, ne znam, reformi obrazovanja kao ključnoj reformi za budućnost jedne male države, kao Hrvatska, za njene resurse, prvenstveno ljudske resurse. Kako možete održivu budućnost graditi ako nemate jedan temeljni društveni konsenzus o toj temeljne vrijednosti na kojoj bi trebalo počivati i Europa, kako smo znali poslije toga drugog svjetskog rata. Tu bi morao biti vrlo precizni sa pojmovima. Ja se bojim da ovi ljudi koji danas možda iz ponosa tvrde da su ustaše, zapravo nisu u istom smislu kako su to bili ustaši. Samo jedan primjer mogu istaknuti. 43. činovnici iz raznih gradova u NDH se okupljaju na godišnjoj skupštini i raspravljaju o socijalnom pitanju. Tamo bez ikakvih zadrški, u zapisnik ulazi rečenica koja je prihvaćena kao zaključak cijelog, zapravo možda najelitnijeg građanskog društva NDH tog vremena, da se bolesnu djecu koja predstavljaju teret za, naravno, budžet države i naroda, ne treba liječiti. Oni će umjeti, to je jednostavno prirodna selekcija, prirodni odabir, to se ne treba više. Mi danas živimo u društvu, vidjeli ste sami, u kojem građani zapravo kad država zakaže, ne žale i vlastitog novca i doprinose milijunske iznose za liječenje takve djece. Znači, čak i kad se mnogi ponose i hvastaju da su ustaše, u tom izvornom smislu oni to nisu. Dobar primjer psihologije, rekao bih izvorni, pravi ustaša je jedna knjiga koja je nedavno objavljena, autobiografski zapis Nije Babića. To je Srednja Europa sad nedavno dala u javnost i to bi trebao svakog početka ko želi uvid u psihu jednog čovjeka koji sam za sebe piše da je postao terorist i ubojica. Već 31. znači 10 godina prije nezavisne države Hrvatske. Čovjek koji je bio na početku prvi zapovjednik konclogora u NDH, a onda ubijen, stradao u borbi sa ustanicima u Hercegovini u ljeto 1941. Ja danas na toj desnoj, čak i na ekstremno desnoj sceni političkoj, ne vidim takve ljude. Ili mnogo manje hrabrosti, čak i u takvim ludim terorističkim situacijama od one hrabrosti kako je imao bio Babić ili njegovi suradnici. A ono što se događa je normalizacija ustaštva. Znači, danas se kao ustaštvo prikazuju stvari koje to nisu bile 1941. Tu je naravno ključna stvar, jedna osobina fašizma, da zapravo svoje magnetsko polje privlači one koji izvorno i nisu takvi. Danas imate niz primjera, recimo Filip Lukas, koji je konzervativac bio i koji se priključio u toku rata ustašama i koji je poslije rata, naravno, u odsutnosti suđen, a sada je izvršen proces rehabilitacije. Sad, kad se njega prikazuje kao nekakav model ustaše, onda se ide u krivom smjeru, zapravo se tom ustaštvu oduzima onaj najradikalniji njegove osobine, koje su itekako postoje, koje su bile usporedive, poput ovog primjera sa tom bolesnom djecom koju sam spomenuo, sa onim najgroznijim što su nacisti radili sa eutanazijom i svime ostalim. Problem je bio čak i u historiografiji, što su se vrlo često mnogi ljudi koji doista jesu izvorni fašisti prikazivali zapravo kao heroj, primjerice Mladen Lorković. To je jedan od najčišćih zapravo fašista koji najbolje se uklapa u onu definiciju fašizma. Kad gledate njegove govore, iz recimo 41. to je kao da ste preveli iz Njemačke, što je naravno možda i posljedica toga da vam se obrazovao, doktorirao u Njemačku, živio godinama 30. tako. Da je on 90. uzimano kao nekakav model poštenog ustaša, ono koji se pobunio protiv režima i kad je njegovom pokušaju rehabilitacije davana šansa da se takve ideje rehabilitiraju, mislim da smo krenuli u tijelo smjera. Profesor Josipović imao intervenciju. Ta teza da
ustaštvo ili oni koji se deklariraju kao ustaše danas nije isto ono što je bilo nekada. Da, u pojavnom obliku je to možda točno. Međutim, ja mislim da je nešto drugo važno. Naime, afirmiranje ustaštva, stvaranjem jedne slike, jednog vrednosnog sustava, otvara se prilika da se sutra možda i pojavni oblici izjednače. Naime, naravno da u mirnodopsko vrijeme danas ne možemo zamisliti da je praksa ustaša kakva je bila 41. 2. 3. 45. Dakle, to naprosto nije moguće zbog drugih okolnosti. Ali ako se te okolnosti promijene, vrijednosni sustav koji je kod nas dobio legitimaciju, nažalost, može generirati opet stepen zločina. I zato ta priča, često vidimo prigovore na političkoj sceni, u medijima, baš da oni se bave ustašama i partizanima, koga to zanima. Priča o ustašama i partizanima je, barem za mene kao neko ko se bavio politikom, manje priča o prošlosti, to je priča o budućnosti, to je priča o vrednostnom sustavu koji hoćemo ili nećemo abolirati nakon tolikih godina i nažalost vidimo da smo u našoj novijoj povijesti imali prilike prepoznati neke elemente te prakse koja je to imala takve strašne posljedice. Evo, otiđite na YouTube. Stavite tamo, tražite Jasenovac. 90 onih filmića, priloga i tako dalje je potpuno u funkciji revizionizma. 90 tih priloga koji su stavljeni na YouTube se Jasenovac prikazuje kao ili neki gotovo rekreacijalni centar, kao nešto što su zapravo komunisti ustrojili, dakle potpuno lažni neistina. Potpuno lažni neistina. I, nažalost, mi imamo ozbiljan, po meni ozbiljan postupak ustašofilije. Sada ćemo evo, imati za par dana, ćemo imati komemoracije, gdje ovaj put bili su dana kad smo imali tri komemoracije u Jesenovcu. I očito postoje posebno židovska zajednica, zajednica sa spravom zgražuju na odnos vlasti prema Jasenovcu, pa rekao bih i ne samo Jasenovcu, nego odnosu vlasti i države prema ustašu. Nažalost, i u drugoj komemoraciji će sudjelovati neki ljudi koji podržavaju takvu vlast, koji su njen dio, koji jesu u stanju ujutro plakati nad žrtvama Jasenovca, popodnica raznih skejama, sličima, izad ruku u saboru, da je nedopustivo da je to granica koju moralna politika ne bi smjela preći. Profesora Kovina, ja moram da se znamo na taj način. Zašto nije mainstream u Hrvatskoj da profesori idu s djecom sa kanticama s bojom i prišu u šatom i svastike kojima se više na fasadu naše zgrade? Možda zato što Vlada Republike Hrvatske financira društvo Trilobora Jasenovac. Možda zato što je nedavno bilo predavanje, osim u Istri, u Slavonskom Brodu, gdje su u svim crkvenim ustanovama oglašavana bila predavanja od našeg slovenskog političara Leljaka, koji je promovirao svoje filmove o tome. Možda zbog toga što je na Osječkom sveučilištu prije nekoliko tjedana, doduše na studentskoj konferenciji, predavanje su održali gospodin Pilić i tako dalje iz tri logora Jasenovac. Možda zbog toga. Možda zbog toga što nema nikakve reakcije oni koji bi za to bili zaduženi, zato što vlast na to neće reagirati. Zbog toga što je danas, koliko sam čuo, ministarstvo preporučilo školama da se odlazi u Jasenovac, ali nije spomenulo, ko što sam čuo uopće, nije spomenuo uopće ni da je ustaški logor, jedino spomenuo holokaust, naravno nije ne spomenuo ni Srbe ni Rome kojih je najviše tamo stradalo, molim, genocid generalno ovoga, zbog toga nemate nikakvu reakciju. Dakle, mi smo imali, i to zaista treba ponavljati, pretprošle godine 9 škola, prošle godine 15 škola. Kad izuzmete manjinske škole koje su tamo išle, vi praktički niste imali, nas je sad ovdje nešto više od 40, toliko ljudi koliko bi stalo u ovu kinodvoranu. To je naša realnost. Dok je to naša realnost, ništa se neće dogoditi.
I meni se čini, kao nekom ko predaje na Šoh akademiji i slično, meni se čini da nema pritiska, da nema ovoga Ferenca, da nema usporednih ili sličnih stvari. Na današnji dan, prosto što te prikidam, spomenuo si javnu televiziju, sve ovo bilo sasvim primjereno, u 20 sati puštati na javnu televiziju, imate ovakvu jednu raspravu, možeš dati to. Jest, ali to smo, ja mislim, sad već godinama unatrag. Znaš što kažem, jer se meni čini da mi denormaliziramo normalno u potpunosti. Ne, o tome se ne smije govoriti u polu ilegalnim ili u onom partizanskoj, dakle mi smo u ilegalnim ili gotovo ili to se komemorira, gotovo tajno sve skupno. Dakle, sve te stvari i za Kristalnacht kada je obljetnica i to se gura u židovsku općinu ili se gura u nekakve prostore koji nisu možda geto, dakle možda nisu klasični geto još uvijek, ali su potpuno marginalizirani u odnosu na to. Dakle, zbog toga što čovjek koji je prozivao one koji su se u džamiji okupili na Kristalnachtu prošle godine, je imao promociju svoga filma, koji je savjetnik našeg rektora sveučilišta, imao je promociju svoga filma, što je prozvao tamo one koji se okupljaju, zbog toga je to problem. Zbog toga nećemo moći dobiti nikada nijednog nastavnika da to radi, jer će imati probleme. Jer će imati problema od dijela roditelja, jer će ti roditelji imati mogućnost, imati upper hand u svim tim stvarima. To se, taj dio se neće promijeniti. Međutim, ja mislim da se puno stvari može promijeniti na tragu ovog što je rekao Goran. Masa tih ljudi su kukavice. Kad bi vlast imala jasan stav, kad bi vlast imala jasan stav, možda čak ne sama po sebi, nego da nekoga kaže da govori i da se to pusti na televiziji u prime time, na državnoj televiziji, ja mislim da bi se stvari promijenile, da bi stvari mogle postati drugačije, da bi neko se dekuražirao u ponašanju kako postoji. Međutim, dok toga nema, ja mogu samo reći da ako vlada financira tri logore na SNOS, da onda očito nije potpuno načisto, je li za dom spremni stari hrvatski pozdrav ili nije. I dok je to tako, stanje neće postati bolje. Zašto neće postati bolje? Zato što idu izbori sad, prvi, pa drugi, pa treći i tako dalje. Prema tome, ništa ne očekujemo još dvije godine. Gospodin Podanović, ono što je profesor Josipović rekao, dakle, ova priča, nemojte o partizanima i ustašama, u biti, to je priča o civilizacijskom nekom doseku, odnosno održavanju nekog standarda. Vi ako malo pogledate danas, ovi naši suverenisti, oni imaju neku naddržavu, oni zagovaraju naddržavu Hrvatsku. Nemamo razne zakone, ali mrzimo otvoreno Srbe, nešto manje Židove, ne zato što ih volimo ili ne volimo, nego se bojimo intervencije iz Urofa i tako dalje. Romi ne postoje, pa to su sve elementi fašizma. Novi element. To su sve elementi fašizma. E sad je samo pitanje na ovo što smo sad rekli. Da li se mi zaista bojimo nečega što je postojeće i negde u drugom planu je vrlo opasno, ili se bojimo utvara? Te pojave sigurno postoje, ali se one i generiraju određenom kadrovskom politikom na televiziji, određenim postupcima tipa financiram Bleiburg, ali neću sutisku. Dakle, stvara se jedan dojam da ustaštvo postaje mainstream. To je već jedna od više manje tolerantna situacija. Ako se nećemo hvati ubijati, pa dobro, šta sad, ne? Šta nam rade ti Austrijanci? Dakle, nije to pitanje prošlosti, to je pitanje današnjosti i zaista nekog dosega. Gdje će ova zemlja završiti? Profesor Josipović, razgovarali smo o tome pitanje normalizacije zla, možda, kao sa tog nekog termina, vrlo isto povijesniče, vrlo precizni, ja si mogu tu slobodu interpretativno dopustiti, shvatit ćete, prihvatit ćete vjerojatno svaki svoj dio. U tome, vodili ste ovu državu, koliko je to bilo jednostavno teško artikulirati, mislim, vi ste napravili, recimo, nedavni iskorak, kako govorimo u bilateralnom smislu, kada ste s predsjednikom Tadićem, bili smo zajedno tamo, došli u Vukovar,
gospodin Prodanović, ja se sjećam vašeg dolaska u Beograd kad se sudilo teritorijalcima, pripadnicima Nevesu Poderice za Ovčaru, koja je dakle, bila po ovom principu, ajmo dakle, rupa, pupce, unutra. Koliko je taj politički dio iznutra iz Sagarske, sad ste vani, bio težak? Pa, prvo je moram reći da je uvijek bilo do ustaških sentimenta, ali on, možda ne zbog mog mandata, ali u tom vremenu sasvim sigurno nije bio toliko jak koliko je danas. Bitna je razlika. Možda je tome doprinjelo to da je Gard mene kao predsjednika bio potpuno jasno antifašistički i vlada Zorana Milanovića isto bila antifašistička. Moram reći i vlada gospođe Kosor je imala odmah od ustaštva, ako ništa ono zbog toga što se znalo da se ne može ući u Europsku uniju na krilima ustaštva i takve rasističke politike. Problem je zaista ozbiljan. Ja osobno mislim da je jedan od glavnih generatora tog povijesnog revizionizma, nažalost, katolička crkva. Pogledajmo, evo samo praću, ja vam stavljam blizu crkve u Palmotićevoj. Barem dva puta godišnje imate neku misu za istaknute ustaše tamo. Postoji jedna lijepa knjiga koja govori o tome koliko je katoličkih svećenika sudjelovalo u partizanskom pokretu i koliko su ih ubili ustaše. Ni za jednoga nikad nije održana sveta misa. Ni za jednog jedinog. Ja moram reći da dolazim u napas vlade, probaj platiti misu za te svećenike i to je jako jednog dana i učiniti sve sa više motivira na to. Dakle, to je jedan ozbiljan problem, da katolička crkva sa svojom silnom društvenom moći koju ima je zapravo odlučila biti promotor revizionizma. Nije tako moralo biti. Nije tako moralo biti. I ja se evo nadam da će jednog dana doći do promjene jer bez toga teško. Kako gledate na ovaj iskorak ipak ove godine, da se prvi put dogodilo na dan sjećanja? Na što mislite, da. Na katedralu. Da, je, ali ono što je i Trko rekao, da, holokaust, zločin protiv Židova, ali zločin protiv Srba, Roma i nekih drugih nije spomenut. Nije spomenut. Dakle, ja tu vidim pokušaj da se na neki način fragmentira priča i da se kao zločin prizna ono zašto postoji određeni jaki međunarodni pritisak, objektivno govoreći. Dakle, danas se hrvatska politika, ne samo radije i ona, onoga želi nasloniti po nekim elementima, ne samo na zapad i Sjedinjene Države koji su snažni protivnici holokausta i bilo koga ko zagovara holokaust, želimo dobre odnose, tako treba biti sa Izraelom, sa Sjedinjenim Državama i oni tu imaju vrlo jasnu poziciju kad govorimo o tome kakvi njihovi partneri trebaju biti u odnosu na holokaust. Međutim, zločin i genocid koji je bio protiv Srba, protiv Roma, ništa, zato ja mislim na katedrali ta politika fragmentiranja nastavljena je zato da se kaže ok, holokausta, to je bilo grozno, a ovo me drugo ne šutimo, ne bude iznova ništa. To je, čini mi se, ozbiljni grijeh ustašizacije. Ono što je desetak minuta do kraja, bi samo htjela vidjeti ima li interesa za diskusiju jednom do... Pitanje. Za pitanje, da, samo da vidim. Možda još samo gospodine Povine, gospodine Putinec, iz tog historiografskog ukuta, na koji način se ti današnji pojavni oblici fašizma ili nečeg što bi se moglo na taj način vrlo se lato da nas uparati tim pojavom u Evropi, da ostanemo tu gdje jesmo, gdje mi to detektiramo kontekstualno, pričali smo u Hrvatskoj, ali gdje su ti elementi oko nas danas? Na televiziji, u školama i još više vjerojatno u onome kako se nastava izvodi, mislim da su sve te analize udžbenika zapravo najpromašenije. S obzirom da ja imam danas studente koji kažu mi nismo prošli nakon 45. godine ništa iz udžbenika, možete do beskraja analizirati koliko ima domovinskog rata. Ako se to u školama ne stigne obraditi, onda ništa koristi od takvih stvari i sl. Međutim,
toga će svega biti dok god tri noseća elementa, ja mislim, koja vode ovu državu, budu operirali sa tim sentimentima. Jedan su crkva, jedan su branitelji i treće su oni koji imaju materijalnu moć, tajkuni ili dio tajkunske segmenta Hrvatske. Dok god to bude, a tu u mnogima je to vrlo blisko da se na to naslanjaju ili to koriste za svoju regeneraciju svoje moći i opstanak moći, to te vam se, ja mislim, te stvari neće dogoditi. Mada oni koji imaju političku moć imaju mogućnosti da nešto mijenjaju, ali pod uvjetom da se izlože na izborima i da ne budu izabrani. S te strane mislim da je problem. Ali gdje se to drugdje vidi? To se vidi po srušenim spomenicima, po izgrađenim spomenicima, po nekomemoriranju dana pobjede, nekomemoriranju nekih od masovnih stradanja Hrvata, kao što su recimo ovdje spomenuta Sutjeska ili Neretva, inzistiranju samo na jednom vidu žrtve, jel? Selektivnom prikazu toga, selektivno, ako kažete ubijane su žene i djeca, a ne spominjete tko je osim toga išao prema Austriji i što se događalo i koji su to tamo bili ljudi. I nemate kompletnu sliku, dok nemamo popisa žrtava. Ne može, dakle, otvoreno pitanje Blajburga, Blajburg se svaki put iznova otvara, dok god nećemo izaći sa nekakvim čvrstim i čvršćim procjenama do kojih možemo doći. Tako smo došli do Jasenovca od njih i Jasenovačka priča je donekle umirena. Dakle, ne govorimo o 700 tisuća, o milijoni, 200 tisuća itd. Dakle, imamo popise koji su svedeni jedan na jedan, nisu savršeni, vjerojatno neće biti, možemo otprilike pretpostaviti koliko će taj broj maksimalno ići, ali mi se sad krećemo nekakvim jasnim brojkama. To je umirilo raspravu. Dok nemate zatvorenu raspravu sa Blajburgom, dotle imate stalnu mogućnost da se taj, da se to vrti iznova i iznova. Dok vlast neće reći jasnu stvar, dakle, mi smo se uvrijedili sad na Austrijance, crkva se je našla uvrijeđena. Uvrijeđena je prema Vatikanu, uvrijeđena je prema svojim kolegama u Austriji. Naš predsjednik Sabora koji je jednom riječu nisu spomenuli Sutjesku i Neretvu i sve te stvari, ali iako su bili traženi i dan pobjede nad fašizmom, jel? Ali jesu se oko ovoga bitno angažirali, dok je to tako, neće biti nikakvih nastavnika sa farbom koja će prelaziti preko ustaških slova po bilo kojim zidovima u gradovima i većina stanovništva, jer većina stanovništva jesu kukavice ili konformisti ili se ne žele zamjerati, pogotovo u društvima kakva su naša, gdje nitko ne može dobiti posao da ne zna da će dobiti posao, gdje nema normalnog natječaja, gdje čak kad ima normalnog natječaja često se javljaju jedni na to. Dakle, ja s tim krenem sa svakim svojim predavanjem. Na ovom fakultetu nema ni jedne osobe koja je dobila posao da nije znala da će dobiti posao. To vrijedi za sve fakultete u ovoj zemlji, da se razumijemo, čak i kad nisu, ili su jedini koji su se javljali i nismo znali ko će biti tako stanje. Dakle, to je svugdje, dok je tako stanje, a neće biti bolje u ovoj zemlji i nećemo se riješiti nekih od problema o kojima sada govorimo. I evo možda prije nego što damo vam pitanje publici, profesor Kutin, isto ako gledamo europski kontekst, primjeri. Od Tajanija nadalje. Sad, izložit ću se opasnosti da budem svačan kao čistunac. Ja još uvijek stojim na svom stanovištu, treba biti jasan u kojoj. Znači, u historiografiji fašizam se danas opisuje kao... Ja vas molim sad prekinuti. Pričala sam, moram jer ću zaboraviti. Dakle, prije dva mjeseca pričala sam s jednim čovjekom iz Ukrajine koji, recimo, radi novi rječnik. To više u korporativnom sektoru, obzirom na doba u kojem živimo i sadržaj pojmova koje smo mi danas vjerojatno iscrpili u mnogim tim stvarima. Ali dozvolite i meni tu slobodu da upgradeamo ono o čemu je govorio gospodin Josipović i te neke paralele koje, dakle, mi smo ih izbacili iz ove crne rupe čiju sliku smo danas vidjeli, nego zaista iz tih nekih analogija koje se mogu u tom ciklusu povući na ovaj način ili nekim novim manifestacijama, artikulaciju čega ćemo vjerojatno čekati, ali taj neki osjećaj, neki sadržaj jest ovdje javno pred nama. Ja bih nazvao ultranacionalizmom. Ona zemlja gdje mislim da je to prešlo u pali genetički ultranacionalizam. Znači ne samo ultranacionalizam u smislu da su spremni nasilno provoditi druge, a pali genetičko svojstvo
zapravo govori o tome da fašisti imaju potrebu čistiti sami sebe, svoju zajednicu. Znači, pravi fašist, barem po meni, je onaj koji ne progoni samo drugi i drugačiji, nego onaj koji počne na isti način tretirati one nedostojne u svojoj vlastnoj zajednici. U Europi mislim da je najbliže tome trenutno Mađarska. I tu se ponavlja u Mađarskoj danas još jedna situacija koja je vrlo slična u 30-ima i 40-ima. Mnogi od tih rubno fašističkih pokreta, kad su došli na vlast, su zapravo se, neću reći, liberalizirali, ali omekšili. Samo oni, rekao bih, najčišći primjer, kao nacisti, kao Železna garda u Rumunjskoj, Milošu, Strasti križe u Mađarskoj ili Ustaše u NDH, su išli korak dalje, radikalizirali su se kad su došli na vlast. I tu mislim da je ona granica ili nekakav benchmark po kojem se vidi koji od tih pokreta doista teži u potpunosti opravdati taj naziv fašizma. Možda je to malo, kažem, čistonski, ali prije koliko godina u Budimpešti smo imali jednu konferenciju baš o fašizmu, gdje je o NDH zapravo bilo uz Španjolsku najviše, odnosno Ustašama je bilo najviše izlaganje. Znači ne samo iz Hrvatske, nego i iz drugih zemalja. I to je problematika koja je trenutno vruća. Znači o tome se radi, o tome se istražuje. Nažalost, u Hrvatskoj se mnogo o tome izvan ovog užeg našeg kruga ne zna. I to ne navodi nam možda pesimizam u ovim našim nacionalnim okvirima, gdje stvari doista jesu prilično crne, ne još nepovratne, ali s druge strane u svjetskim razmjerima, čak i kad bi u Hrvatskoj nestali svi dokumenti, nestali svi svjedoci, svi mi koji se time bavimo, znanje i spoznaje o tome što ustaštvo je, koliko propusti, što se doista dogodilo, ne bi nestalo. Imate dokumente o tome kopirane i u Washingtonu, i u Jeruzalemu, imate čitav iz dokumenta koji nisu kopirani, nego izvodni u Njemačku, imate recimo istražni spis protiv Ugurića, koji je zapadna Njemačka pokrenula još kad je bio Ugurić živ 60, a koji je onda zaustavljen kad je ubijen krajem tog desetljeća. Znači, to nije nešto što je samo naša odgovornost, odnosno na ovaj prijeti možda opasnost da mi se izvrgnemo takvoj regresiji u nekakvom to primordijalno stanje, ali mislim da će to samo ojačati možda istraživanja i znanje o tome, i prenošenje znanja o tome u međunarodnim razmjerima. Jednostavno, istinu ne možete utišiti, dok duha se u vodcu ne može vratiti. Samo jednu rečenicu. Ovo je odlično. Ne, apsolutno ovoga. Ali upravo o tome jest riječ, da se Hrvatska ovakvom politikom beskrajno izolira, da ćemo mi biti potpuno neatraktivni, neinteresantni, a ništa se, dakle, možete zažmiriti i reći nema nikoga u dvorani. Ja bih to možda mogao izgovoriti, možda bih ja i sebe mogao uvjeravati u to, ali to bi bilo dosta glupo. A to se događa. Ja sam bio na jednoj tribini, negdje sam to izgovorio, ali ću se ponoviti. Ja sam rekao da jedina slika iz Hrvatske u muzeju sutrašnjice u Rio de Janeiro je Bogdanovićev spomenik iz Jasenovca. I da ne smijemo odgajati generacije sa ovih 15, odnosno 9 škola koje neće moći referirati se prema vlastitoj baštini. A mi to radimo sa ovakvim odnosom. A u isto vrijeme, kad odete van, mislim, zašto su ove ustaše atraktivne? Pa zato što je to atraktivna tema, što se netko ko piše o Drugom svjetskom ratu će moći to povući sa 2019. godinu. Zato što ovaj današnji Split će biti atraktivan, to je povjesničar uzgodno, čini mu temu živom, još uvijek aktivnom, mislim, ima tisuću razloga. Mi ovdje radimo, ili oni koji imaju moć te stvari rade. Umjesto da to što je, rekao bih, 1+1, da postanemo toga svjesni, da se počnemo ponašati normalno, da ne bismo imali tih problema sutra, jer imamo, rekao bih, dosta pitanja iz 90-ih koje moramo na sličan način postaviti na stol i o kojima ćemo tek na taj način morati razgovarati. Što nismo ni takli. Tako da ova zemlja, ako se ovako nastavi, ima ne samo još nekoliko dobrih godina da se bavi Drugim svjetskim ratom, nego će nas onda dočekati 90. pa će to trajati još dok zaista posljednji ne ode u Irsku. Dugi serijal koji može producirati Međunarodni festival tolerancije o fašizmu našem svakdašnjem, evo kao jedan prijedlog, gospođa, prvo pitanje, molim. Čekajte, Nikola.
Pričekajte mikrofon da vas čujem. Imate vama svoje žalbe. Ustaću, predstavit ću se, pa ćete mi dozvoliti da sjednem jer imam bilješke, pa i vi sjednite, tako da budemo ravnopravni, ja i Valica. Zovem se Ivana Marković, da. Prije toga sam se zvala pričetila, da sam se zvala Jovana Đukanović. Pa moram... Ja samo molim gospođo Đukanović, mikrofon ovdje i pitanje. Hvala. A sad se preziva Marković, bila sam prisiljena, a sad ću vam reći zašto. Zbog zločina, koji sam izraživala jer sam preživjela. Preživjela sam drpa zločina. A sad se obraćam profesoru, obratit ću se profesoru Josipoviću i odvjetniku Čeliku Dakoviću. Neke približite mikrofon. Samo mikrofon jer vas ne čuju i pitanje vas. Hvala. Evo gospođa, nek samo slobodno vi sjedete, ne morate sjediti. Profesore, na vašu izjavu komentar ovog filma Suđenje zlu. Vi ste rekli intelektualna podrška zločina je bitna. I zatim, to je, jeste to rekli? Da. Da, pa je vrlo bitna uloga ideologije i intelektualaca. Mi znamo ko piše zakone, tako. Vi ste jedan od autora mnogih zakona, a govorite o ustaštvu, o nekim revizionizmima i tako i o 90-ih. E vidite, ja sam to morala istraživati, kako je to počelo kod nas 90-ih i ko je podržavao ustaše. Ja sam ih zvala klonirane. E sad imamo zakon Lex Perković. Dakle, to su pisali pravnici. A znamo da je Josip Perković baš organizirao ustaštvo. Da je doveo Gojka Šuška iz Kanade. A Gojko Šuška se hvalio da je ustaša. Da je podržao izjave pokojnog predsjednika Franje Tuđmana. Da je sretan što mu žena nije židovka ili srpkinja. I da je to ostalo nekažnjeno. To je. Dakle, zatim piše se zakon Josipa Perkovića treba izručiti zbog zločina koje je počinio u prijašnjem sistemu. Slao je ubojice po svijetu da ubija Hrvate. Ispričavam se što vas prekidam, ja vas samo molim, jasni su ovi neki elementi, samo da artikuliramo pitanje, ima pet ljudi, to je zbog ljudi, evo, ja, samo ja vas molim. Ja moje mišljenje, da, zatim je Josip Perković. Jel imate pitanje? Imam. Dajte samo ga postavite, jer ima šest ljudi koji će. Zato ću Loru. Mi imamo, organizirani su koncentracioni logori u Bosni i Hercegovini. Pa to svi znamo. Da. Niko nije odgovarao za njih. I sa hrvatske strane. Mate Granić je rekao da ga je predsjednik Tuđman poslao da ih zatvori. Ja, nažalost, stvarno ne... Piše se zakon Lex Perković. E, smatram, to je ideologija zla. Dobro, hvala vam, nemamo nažalost vremena, ako niste pitanje, ako se neko može na nešto od ovoga referirati, imamo ovdje pitanje sljedeće gospodina drugog. Danović je bio tužitelj u Artukovićevom procesu koji je bio motiviran. Pa ste vi treći, ako se... Recite profesore, ja sam čitala, da li je točno da ste vi jedan od autora Lex Perkovića, a činjenica je da njegov sin postaje vaš savjetnik za sigurnost. Tako, i djecani moraju imati roditelja. Stanite sad da ja vam ovo. Dobro. Dakle, Lex Perković, ja nisam pisao, jer kao predsjednik, predsjednici ne pišu zakone i ne pripremaju zakone. To je jedna priča, a drugo, ovo što kažete, ja ne mislim, ako je gospodin Perković kriv, zašto je kriv, ne mislim da njegov sin mora nositi njegov teret. Gospodin Perković je, ja to mogu posvjedočiti, u uredu vrlo korektno obavio svoj posao i nijednim svojom gestom nije izrazio neko očekivanje prema meni da ja kao predsjednik utječem na sudbinu njegova oca. Sljedeće pitanje nam je ovdje u trećem redu, ja ću da to malo dinamiziram, ako smo dvije strane, samo vas molim pitanje. Dobar večer. Ja sam Nino Filip. Moje pitanje je ovo smjer. Nije li problem u tome što mi živimo još uvijek u narativu i konstruktu što je došlo sa najveće pozicije moći odmah od startu 90-ih i sad je spomenuo predsjednik Tuđman da je NDH za izraz želi hrvatskog naroda, što je notorna glupost i totalna laž, jer u to vrijeme moć i izraz želi je bila HSS, što pokazivali su svi izbori Ukrajine i Jugoslavije.
A pitanje je, naravno, pitanje je, imamo, što, kako možemo bilo što promijeniti kada svi super antifašistički spomenici i simboli se sustavno uništavaju i zatiru, a sve ostalo, ostalo je ostavljeno sa strane. To se vidimo i po, i odnosu Jasenovcu i Isuni. Mislim da smo čuli u stvari iz ove rasprave odgovor na ovo pitanje. Gospođa Luks i gospodin, onda u crnoj majici i za gospođa Luks. Prvo će biti odgovor, da ne postavljamo ovo pitanje. Želi neko još dokumentirati ovo? Mislim da je spavljeno. Da, evo, slaži se gospodin s vama, izvolite. Vrlo kratko, prije desetak i nešto godina, dva američka novina su napisali knjigu War Against the War. Oni su nakon opsežnog istraživanja ustanovili da u svijetu nakon Nürnberga je bilo samo dva tjedna bez rata. Moje pitanje je, je li moguće, gospodo povjesničari, gospodine predsjedniče i odvjetniče, na globalnom planu donijeti ono za što se naš večerašnji junak zalagao, zakon protiv rata. Drugi dio pitanja, nadovezuje se na ovo, je kada sam intervjuirala Carla Del Ponte, ona je naravno potvrdila da su svi međunarodni sudovi politički, pa tako i ovaj u Hagu. Ali, to je bilo negdje u vrijeme kad je bilo izvršeno bombardiranje NATO u Srbiji, potvrdila je da postoje kolateralne žrtve koje ne znače ništa, kao one u Srbiji, i kolateralne žrtve za koje se treba suditi. Je li ikako moguća međunarodna pravda i poštivanje tih zakona ili je to nikad tako odlučio sve? Molim profesora Zimovića. Super, hvala puno. Još zadnje pitanje da uzmemo, onda ćemo odgovoriti prvo na ova dva i još posljednje gospodin tu sa nam jaknom, da zaključimo. Dobro večer, ja sam Mario Medak, inače sam odvjetnik, a i diplomirao sam povijest na Odsjetu povijest filozofskog fakulteta. Vratio bih se samo na ovaj sjajan edukativan film, s obzirom da su u filmu vrlo problematizirani neki kazneno-procesno-pravni aspekti. Pitao bih profesora Jakovinu, da li mu je poznato iz kojeg razloga se u statutu Međunarodnog suda u Nürnbergu nije našao jedan važan procesno-pravni alat, a to je žalba. Isto tako pitao bih i profesora kaznenog procesnog prava doktora Sipovića, da li je njemu poznat razlog zašto je do toga došlo i što bi se dogodilo u slučaju da jedan od ovih optuženih, kasnije i osuđenih ratnih zločinaca, da je tijekom postupka oslobođen. Koji alat bi onda preostao odvjetniku, odnosno tužitelju koji je zastupao? Hvala. Evo možda prvo, gospodine Prodanović, jedan prvi intervenirao na ovu prvo pitanje koje smo imali, dakle, globalna arhitektura, zakon protiv rata, ako je to bilo pitanje. A suđenje, ako ja sam samo retorično govorio da je već imamo i zakon protiv ubojstva, pa se ljudi ubijaju. Zakon sam po sebi ne znači ništa, politička volja znači puno. Trenutno najspomenute su tu u filmu sve zemlje koje nisu ratificirale statut Međunarodnog kaznenog suda. Dakle, za sada to ostaje što je profesor rekao, ovaj sud za ove manje, slabije. Dakle, propisati nešto što se odmah unaprijed zna da se neće provoditi generalno, nema smisla. Možda da prođemo još evo samo ova dva, da se ne vraćamo. Ako mogu se zadati na ovo pitanje veze. Dakle, mi imamo propise međunarodnog prava koje brane agresiju, brane zločine protiv čovječnosti, brane genocid, brane ratne zločine, ali se
oni ipak događaju. Upravo što je rekao gospodin Prodanović, politička volja je ispred prava. I to se događa, pa ako hoćete, u svim zemljama, kad govorimo o unutarnjem pravnom poretku. Pa jedno vrijeme smo mi imali našu praksu progona za ratne zločine koji je bio, kako se to, koji sam termin koristio za to, etnički pristrano pravosuđe. Imali ste iste zakone i za jedne, i za druge, i za pete, i za sedme zločine, ali se zakon nije isto primjenjivo, ili se uopće nije primjenjivo. Danas imate, došlo iz Koreje, valjda pod utjecajem sukoba ili mogućeg sukoba sjeverne i južne Koreje, imate dosta jaki pokret, ja sam imao zadovoljstvo biti njima u gost, koji predlažu jednu deklaraciju o zabrani rata, oružja i ne znam čega. Radili su ozbiljni pravnici iz Međunarodne pravne komisije i njihova je ambicija da to dođe na opću skupštinu UN-a. Nikada neće doći, barem sa sadašnjeg aspekta, jer prije svega sve one zemlje koje imaju sukob, koje sebe vide kao svjetskog policajca, koje sebe vide velikom globalnom silom, naprosto ne žele da ih pravo limitira. I ja mislim da se to najbolje vidjelo u postupku nastanka tog stalnog suda. Dakle, pravu prethodi politička volja. Ovo je bilo zanimljivo pitanje sa Nürnbergom i mislim da je vrijedno odgovoriti. Dakle, Nürnberg je prema današnjim standardima imao nekih ozbiljnih rupa. Naravno, činjenica da nemate žalbu u kaznenom postupku gdje padaju smrtne kazne nije u prilog kvaliteti suđenja. Međutim, to uvijek treba gledati stvari u povijesnom kontekstu. Drugi svjetski rat je bio strašna jedna klaonica, bilo je, ajde rećemo, mi koristimo pravnici i isto skupa s nama notornu činjenicu da je nacizam generirao tolike strašne zločine i glavni cilj Nürnberga, kao što je rečeno i u filmu, nije možda bio samo osuditi pojedince, nego dati jedan egzemplarni model sustava vrijednosti i njega prokazati i pokazati da nacizam ideologije sličnog profila nanose čovječanstvu nemjerljivu štetu i da se zato i suđenjem treba pokazati da su, da su štetni za čovječanstvo. Ima još, ja bih vam mogao nabrojati, još slabosti tih suđenja, međutim, uvijek moramo gledati u povijesnom kontekstu. Standardi koji su vrijedili 45. nisu isti kao i danas. Standardi poratnog vremena nisu isti kao i jednog stabilnog demokratskog društva. I naravno da tu, posebno ako mjerimo današnjim metrom, ne samo za Nürnberg, nego i za mnoge druge pravne stvari koje su se događale, možemo naći različite zamjenke. Ali kažem, moramo gledati bit, suštinu i ja mislim da je iznimno važno i dobro da je Nürnberg sa svim tim drugim suđenjima održan, manje možda zbog činjenice da je netko osuđen, da smo bili oslobođeni. Mislim da su bile dvije ili tri četvora oslobađajućih presuda. Dakle, manje je možda to važno koliko činjenica da je čovječanstvo, prije svega samo Njemačkoj, ponuđena vrlo jasna i dokumentirana istina o onome što se dogodilo. Sad vremena nekad možda tu mogu dodati samo o tome. Znači, ovaj prvo suđenje u Nürnbergu je bilo zapravo savezničko. I Amerikanci, Britanci, Sovjeti i Francuzi. Pokazalo se da su Francuzi i Sovjeti bili prilično svetoljubivi. I zato su standardi na tom prvom suđenju bili nešto niže. I to je jedan od razloga zašto su Amerikanci ovih sljedećih 12 suđenja, uključujući ovo iz filma, odlučili sami organizirati. Tu su pravila bila drugačija. To je bilo pred američkim vojnim sudom na istom mjestu u Nürnbergu, ali po modificiranim pravilima i mnogi od ovih ljudi koji su čak i osuđeni na smrt su kasnije pomilovani, jedan je čak doživio 2010. godina. Tako da je to proces zapravo. Oni su sami bili svjesni nedostataka u procesima koje su proveli. Ja ću kolegi koji je završio povijest i pravo samo ispričati jednu priču jednog povjesničara koji je pričao o predavanju na pravnom fakultetu. Japanski bivši ambasador u zemlji me je tražio za ručak jer je imao dogovoreno predavanje na pravnom fakultetu o Nürnbergu, Tokiju i Hagu. To je bila njegova ideja. Došli smo na ručak, a onda je rekao razlog za ručak je zapravo propao zbog toga što smo iz pravnog fakulteta zamolili da ne govorimo o Hagu. Dakle, da ne govorimo o Hrvatskoj. Da, vaše pravilo. Bio je druga uprava je bila na pravnom fakultetu.
Taj ambasador je rekao, znate, ja sam prije toga služio u Kini, to se tamo događalo, ovoga vidim da je to sada i u Hrvatskoj i mi smo završili naš ručak. Ja bih volio da nemamo takvu zemlju, da nemamo takve fakultete, ili barem ljude na takvim fakultetima, da imamo normalnu, demokratsku, zapadnoevropsku zemlju u kojoj se takve slučaje neće događati, pa kako god kineska izaslanstvo danas bilo u Zagrebu dobro primljeno i obećalo puno love. Hvala vam. Jakovina Josipović, Petinec, Pradanović, hvala vam puno, sad vremena nekad puno, nekad malo, ali ako nije zbog nas vidnula je što ste došli večeras ovdje zbog ovog filma, hvala vam puno i razmislite u kojem datumu ćete zastati i u kojem godini.